Od ponoći je službeno nigdje bez propusnice, bar kad je reč o napuštanju županije. Resorni ministar Davor Božinović ukazao je na to kako ova mjera ne znači uvođenje propusnica, već svojevrsnu zabranu kretanja izvan županija. Iz županijskog stožera već su javili kako je stigao veliki broj zahtjeva za propusnice, a načelnik policije otkriva kako je stanje na terenu. Dakle, mi isključivo postupamo po odlukama stožera civilne zaštite, nismo nadležni za izdavanje propusnica, samo smo nadležni za provođenje nadzora. Za sada u ovih prvih nekoliko sati nismo imali većih problema. Dakle, ljudi ili imaju propusnice ili imaju druge adekvatne dokumente koji su dozvoljeni za prelazak između županija. Između Dubrovačko-neretvanske i Splitsko-dalmatinske županije postavljena su 4 punkta. Na svakom od njih policijski službenici kontroliraju putnike i njihove dokumente. 4 prometna pravca koja povezuju Splitsko-dalmatinsku i Dubrovačko-neretvansku policijsku upravu su pokrivena. 2 punkta sa službenicima policijske uprave Splitsko-dalmatinske i 2 sa službenicima policijske uprave Dubrovačko-neretvanske. Uz dovoljan broj službenika na tim punktovima, uz postavljenu prometnu signalizaciju i mobitele za očitavanje kodova na tim propusnicima, dakle mi ćemo ovih 15 dana definitivno poduzeti sve da ne bude gužve na tim punktovima i ne očekujemo je. U slučaju da netko tko nema propusnicu pokušava prijeći iz jedne u drugu županiju, a ne spada u niti jednu grupu koje su iz toga izuzete, bit će na neki način obrađen. Naravno da ćemo mi biti, ako smijem tako reći, donekle fleksibilni, da određeni naši sugrađani zbog podmakle životne dobi, zato što nemaju mogućnost pristupa internetu ili nisu u sustavu e-građani, a iz neke dokumentacije utvrdimo da su oni eventualno neki bolesnici koji idu na terapiju, samim time dokazom da su prijavljeni i da je potvrđen neki termin u bolnici, naravno da ćemo im biti fleksibilni i takve osobe pustiti da obave svoju medicinsku skrb. Ovaj put neće biti tako lako doći do propusnica, najave su to iz resornog ministarstva, a potkrepljuju to i brojkama od oko 80.000 zahtjeva, od kojih je više od polovice odbijeno. Pozivaju građane da ostanu u svojim domovima i blagdane provedu s najbližom obitelji kako bi se trend pada brojeva novozaraženih nastavio.